Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Hrvatski mediji šute o odugovlačenju postupka koji se vodi u Minhenu protiv vodećih hrvatskih udbaša Zdravka Mustača i Josipa Perkovića. Presuda je trebala biti donijeta 26.7. Sada se kao novi datum spominje 31.8. A odvjetnik Nobilo, zahvaljujući svojim političkim vezama u Hrvatskoj, nastoji ići na ruku Zoranu Milanoviću i SDP-u, pa određenim procesnim radnjama pokušava doći do toga da presuda nikako ne bude donijeta prije 11.9. kada bi se u Hrvatskoj mogli održati parlamentarni izbori. O suđenju u Minhenu večeras razgovaramo sa nećakom zadnjeg Hrvata kojeg je u Njemačkoj, u Nimbergu, likvidirala UDBA. Zadnji Hrvat ubijen od strane udbaške ruke bio je Anto Đapić, a u studiju Bujice pozdravljam eto njegovog nećaka, njegovog imenjaka. Vi ste dobili ime po svom stricu. Pozdravljam yes. Antu Đapića. Dobar večer vama i vašem cijenjenom gledateljstvu. Točno je, dakle, ja sam dobio ime po pokojnom stricu, Anti Đapiću, posljednjem hrvatskom emigrantu koji je ubijen od UDBA-e u emigraciji. A ono što ja kad god o tome govorim, to je meni poprilično emotivno, ali mislim da nakon više od 23 godine i gotovo je 25 godina borbe za otkrivanjem istine i otkrivanja dosjea UDBA, mogu kada da ipak sam zadovoljan s time što sam u spomena pokojnog strica učinio i napravio tijekom posljednjih desetljeća upravo u otkrivanju zločina UDBA-e. Dakle, u ovom konkretnom slučaju se govori o ubojstvu gospodina Đurekovića, o čemu ćemo malo kasnije govoriti, ali motiv mog angažmana bio je ubojstvo moga strica, kako sam je našao mrtvog ubijenog u stanu u Nürnbergu. Evo, glavna tema bit će ti udbaški zločini, to gledatelje Bujice, a i hrvatsku javnost, vidjeli smo u nekoliko zadnjih emisija, silno zanima. Razgovarat ćemo u drugom dijelu i o nekim aktualno-političkim stvarima. Naime, gospodin Đapić je predsjednik Demokratskog saveza nacionalne obnove i počasni predsjednik Hrvatske stranke prava. Mnoge zanima kako će pravaći na izbore ako se izbori dogode. No, ajmo na početku, na uvodni prilog, kolegice Lorene Šafarić, finale suđenja u Minhenu, presuda Mustaču i Perkoviću, poraz politike Zorana Milanovića. Suđenje stoljeća u Minhenu ulazi u finale. Presuda udbašima Zdravku Mustaču i Josipu Perkoviću trebala je biti izrečena na ročištu 26. srpnja. Međutim, odvjetnik Anto Nobilo je u zadnji tren nagovorio Josipa Perkovića da ipak iznese obranu i time odulji proces kako eventualno osuđujuća presuda ne bi imala utjecaja na izbore u Hrvatskoj. Taj raspored se izgleda poremetio. Sudac je bio najprije najavio presudu za 26.7., pa je navodno jučer spominjao 31.8., ali sad je to više nije sigurno. Budu li osuđeni Mustač i Perković, to bi se sigurno moglo odraziti na rejting Zorana Milanovića i SDP-a, s obzirom na famozni lex Perković i zaštitu koju je istaknutim udbašima nudila bivša vlada. Jasno je da je strategija obrane Perkovića i Mustača preko Nobila odugovlačiti proces i u svakom slučaju da presuda se ne donese prije parlamentarnih izbora u Hrvatskoj, jer je očigledno da je on povezan sa određenim krugovima u Hrvatskoj koji smatraju da bi ta presuda i odnosno njeno obrazloženje mogla utjecati na same izbore. Dodatni nemir u minhensku sudnicu unio je Vinko Sindičić, udbin killer, koji je odlučio progovoriti protiv svojih dugogodišnjih šefova. Očigledno ga je nešto iziritiralo proteklih dana i tjedana nakon što je on najprije odbio svjedočiti. Izjave odvjetnika Nobila o njemu su bile optužujuće, on je proglašavan ubojicom, nepouzdanim svjedokom, lažavom i vjerojatno je to doprinijelo tome da se on odluči pojaviti i na sudu i demantirati Nobilove optužbe.
Sindičić je pred Visokim zemaljskim sudom u Minhenu imenovao ubojice Stjepana Đurekovića, hrvatskog političkog emigranta i bivšeg direktora INE. Prema njegovim riječima, ubili su bivši djelatnici službe državne sigurnosti Luka Sekula i Branko Bijelić. Bijelić je brutalno likvidiran ispred svoje kuće u Rijeci 2004. godine, samo 4 mjeseca nakon što je njemačka policija pokrenula istragu zbog ubojstva Đurekovića, a Luka Sekula još je uvijek živ i ima boravište u Švedskoj. Znači, ako su odlučili da nekoga trebaju pod svaku cijenu likvidirati, onda su pripremali rezervnu grupu. Tako da je moguće da je u pripremama likvidacije Stjepana Đurekovića sudjelovala i ova beogradska Arkanova grupa, ali i hrvatska grupa o kojoj govori Vinko Sindičić. Sindičić je ozbiljno optužio Josipa Perkovića da je operacijom ubojstva Stjepana Đurekovića rukovodio preko Blagoja Zelića iz Splita i Ragiba Merđadića iz Rijeke. On je insider, znači on puno zna i sigurno je dio toga što je on rekao istina. Na pitanje suca Daustara o iskazu koji je dao tijekom suđenja Krunoslavu Pratesu, Sindičić je otišao i korak dalje, te je optužio Josipa Perkovića da ga je podmitio s 13.000 eura kako bi kod državnog odvjetnika u Berlinu povukao svoj iskaz. On je to indirektno u proteklih mjeseci i godina govorio da je Perković osobno i preko odvjetnika Nobila pokušao na njega utjecati i podmititi ga da promijeni svoj iskaz. Sindičić je u Minhenu rekao da spoznaje o slučaju Đureković ima jer je nakon njegova ubojstva Centralni komitet Saveza komunista osnovao komisiju koja je trebala istražiti okolnosti pod kojima je provedeno ubojstvo, a on je navodno bio član te komisije. On dok je bio u škotskom zatvoru zbog atentata na Štedula je u svojim pismima na razne adrese koje je slao među ostalim i tadašnjem predsjedniku dr. Franji Tuđmanu optužio Perkovića i Mustača ne samo za sudjelovanje u ubojstvu Đurekovića, nego i u nizu drugih atentata na hrvatske političke emigrante. Vinko Sindičić je u Škotskoj odslužio 10-godišnju robiju zbog pokušaja ubojstva hrvatskog političkog emigranta Nikole Štedula. I za organizaciju tog udbaškog atentata tereti se Josip Perković. On je do sad uvijek nijekao da je on sa tom namjerom išao u Škotsku i tvrdio je da se zapravo nije nikakav atentat ni zbio, nego da je to sve bila inscenacija engleske policije Nikole Štedula. Znači, ako je on to zaista rekao, onda je to velika novost u njegovim javnim nastupima i izjavama. Evo, čuli smo u prilogu sjajnog Božu Vukušića. Recite mi, gospodine Đapiću, kako to da njemački mediji evo sad ponovo izvještavaju o Nobilovom odugovlačenju postupka u Minhenu, a hrvatski mediji su zapravo to gurnuli po stranu. Evo, kažu mi ljudi da nema bujice, ne bi ni znali, i naravno nekih portala, što se zaista događa u Bavarskoj. Zaista, nas koji smo dobro upućeni u čitavu situaciju, taj slučaj, ja ga nazivam dosije UDBA, nas ne iznenađuje ovako ponašanje najvećeg dijela medija u Hrvatskoj, jer su i najveći dio tih medija u rukama, ajde, ja ću reći, neću reći biološke, nego političke djece, oni koji su ovo sve i radili i organizirali. Dakle, možda radi boljeg pojašnjenja, ja bih želio pojasniti što sam ja sve prolazio da bi mogao odgovoriti na ovo pitanje. Dakle, kad smo pokojni otac i ja našli ubijenog strica i njegovog brata, mog rođenog strica u Ninbergu, 89. godine, mi smo se jedan drugom, otac i ja, dakle, ako ikad budemo išta mogli počiniti po tom pitanju nešto, već se najavljivali znakovi demokracije u Hrvatskoj, to je bilo koncem lipnja on ubijen i to na pravoslavni Vidovdan prema tim datumima. To je već bio onaj skup na Gazimestanu, ali je to i doba kad se već osnovao i HDZ 17. lipnja 89. godine i mi smo nakon 2 tjedna maltretiranja sa konzulatom u Ninbergu o tome hoće li nam
dopustiti prevest tijelo pokojnog strica u Hrvatsku, pokopati ili ne. Na kraju nam nisu dopustili, pa smo ga pokopali jednom malom njemačkom selu kod Nürnberga, Boxdorf se zove mjesto. Da bismo ga, evo, hvala Bogu, nakon stvaranja Hrvatske države, 10 godina nakon toga, uz pomoć Komisije za žrtve rata i poraća, prebacili u obiteljsku grobnicu u Donje Rujane u općini Livno. Dakle, kada je došlo do stvaranja Hrvatske države, ja sam vrlo rano postao saborski zastupnik. Ja sam tražio na sve moguće načine, bilo kakve mogućnosti, tragove koji bi upućivali što se to dogodilo. Dakle, otegotna okolnost je bila ta što je se kasnije ispostavljalo. Ja sam kopao, tražio, to je meni bila životna istraga. On je ubijen po djelatnosti BH UDBA. Dakle, ne republičke UDBA Hrvatske, ali ja tada nisam uopće znao kako oni funkcioniraju. To je kasnije kroz ovaj slučaj i spor se razotkrivalo. Međutim, ja sam prvi put došao do jednog dokumenta koji je upućivao na nešto što bi moglo govoriti o pokojnom stricu. 93. godine bila je to kopija izvješća Saveza spoljnih poslova Jugoslavije u registru osoba koje su osumnjičene, koje su praćene i za koje postoji opasnost ili mogućnost da bi nešto protiv Jugoslavije kao radile. I kod kraj moga strica stajalo ime čovjeka koji je bio zadužen za njegovo vođenje i akcije koje se trebaju poduzeti, a akcija za njega je bila lišavanje slobode do 29.11.89. godine. To je bio prvi papir koji sam ja našao, dobio kopiju, naravno, jel? Ja sam s tim papirom, pokojni otac, ja smo ošli prvi put u Njemačku. Dakle, u Minhen, u Kripo, u kriminalnu policiju. Oni su se jako zainteresirali. Jer je u tom registru su bili drugi emigranti koji su bili praćeni. Od njih je posebno zanimalo ime Đure Zagajskog, emigranta poznato koji je ubijen. Međutim, to je bilo njima tanko. I tako je trajalo godinama. Međutim, kada je 95. formirana Komisija za žrtve rata i poraća, stvari se počele pokretati. I ja skraćujem priču. 99. godine na moju pismenu zamolbu tadašnji predsjednik komisije, gospodin Kazimir Siben, pokoj mu duši, on je dao odobrenje tajniku komisije gospodini Boži Vukušiću da mi da sve što ja tražim. Dakle, unutar te gomile papira koje sam ja tada dobio da odem u njemačku policiju, osim jednog zabilješke o tome da je za mog strica bio killer Karlo, kodno ime, je bio čitav niz dokumenata koji su govorili o ubojstvu Stjepana Đurekovića. Kad sam ja s pokojnim ocem tada došao još jedan put u njemačku policiju, oni su bili zaprepašteni da Hrvatska država ima toliko dokumenata, toliko papira, a da ništa nisu poduzeli po pitanjima tajnih policija. Vi dakle tvrdite da su u Hrvatskoj skrivali podatke o ubojicama koji su ubijali u Njemačkoj i drugdje? Ja nisam imao sugovornika. Jedini čovjek koji je o tome htio pričati i koji je nešto pokušavao, bila je ova komisija i bio Vice Vukojević. Niko drugi. Ali bio je na vlasti HDZ, gospodine Žapić. Nema veze. HDZ je bio pokret koji je unutar sebe imao i takozvanu ljevicu i desnicu, pa unutar HDZ-a bio je i Manolić, bio je i Boljkovac. I da ne govorim o sve ono što je se povuklo 90. godina na tragu politike predsjednika Tuđmana kao pomirbi, pa su onda tu krcale kompletne udbaške strukture koje su dan danas ostale netaknute. Tako da ja nisam imao praktički sugovornika. Ja sam 5 puta u Hrvatskom saboru probao sa aktualnim pitanjima otvarati tu temu, ali se nije moglo probiti. Do 99. godine, kad je završni put došao se u Njemačku, tada su Njemci rekli da će prvo sve to prevest. Dakle, to je bilo kofer papira sam ja ovoga dobio od Komisije za žrtve rata i poraća. To je Božo se brižljivo pripremio. Dakle, tu je bilo informacija o djelatnostima UDBA, o njihovim agentima u Njemačkoj, o davanju izvješća što su radili i tako dalje. I tako je se čitava stvar pokrenula. Međutim, kad su oni mene ponovno zvali, ja sam rekao što sam ja znao. Ja sam rekao ono što bi vama, dakle, to bi bio čitav politički triler je to bio, što se to događalo. Ja sam paralelno vodio stranku, borio se unutar sabora i tako dalje, ali mi je krucijalno moje političko djelovanje bilo da probam razotkriti UDBA-ne zločine za emigrante, jer
o njima nikad niko nije vodio brigu nikakvu. Ispričavam se. Dakle, i kad sam došao taj drugi put, oni su imali sve prevedeno i oni su tražili pojašnjenja koja nisam mogao dati. Ja sam rekao da znam koji može dati pojašnjenja. To je bio gospodin Vukušić. Jel? I vi ste sudjelovali, malo ću biti indiskretan, u tom prvom sastanku Vukušića s Njemcima. Dakle, to je interesantna priča kada smo sad spomenuli kako se proba razvući suđenje. Tada se dogodila slična stvar sa mnom. Dakle, ja sam tada bio vrlo zadovoljan jer se konačno počeo nešto odvijati. Spomenut ću da je u međuvremenu došlo do promjene vlasti u Hrvatskoj, da je došao SDP na vlast. Sa Račanom. Sa Račanom. Međutim, što se sada događa? Ja sam kasnije saznao, dakle, mene su ovi policijski komesari, ovi njihovi njemački ti inspektori, oni su mene zvali, te kontakt osobe koje sam ja prvi put razgovarao i preporučio da dođe Vukušić i to i da mi zajedno dođemo prvi put i tako dalje. Međutim, i kako sam bio sam predsjednik stranke, bio sam predsjednik parlamentarnog odbora tada, u to vrijeme. Mene su nakon mog odlaska 2001. godine u Njemačku, mene su posjetili dva djelatnika sa ZUP-a, tada je bila služba za ustavnog poretka. Znači dva djelatnika Hrvatske tajne službe. Da, Hrvatske tajne službe. Jer sam ja bio sretan, ja sam mislio da su oni došli s time da traže od mene dodatne pojašnjenja. Očito da su Njemci od Hrvatske policije i Hrvatske službe tražili od njih pojašnjenja dodatna. I vjerojatno su mi rekli da je kod njih bio saborski zastupnik i tako dalje, čije stric ubijen i to. I oni su došli kod mene, međutim, oni su došli sa prisutni pristojni, ali je to, dakle, prošlo 25 godina od toga, ali su oni imali blagu dozu prijetnje u svom nastupu prema meni, koji sam bio saborski zastupnik, pa sam ja to gledao da što prije završim sastanak, da se maknem iz ureda, i to na način da nije baš dobro to što sam ja napravio, da to nije dobro za Hrvatsku, da ovo, da ono, i ja sam bio iznenađen. Oni su, znači, htjeli spriječiti vašu suradnju s njemačkim vlastima. Ja nisam u Hrvatskoj imao s kim surađivati. To je bilo, znači, koje godine? 2001. Da. Dakle, ja sam tada, biće da je on bio, tako da, je. Da, biće da je bio. Ja sam tada bio iznenađen, ali ja ne bio odustao. Međutim, šta se događa? Oni su probali sa mnom Njemci više puta kontaktirati preko pošte, preko telefona. Ja sam bio potpuno blokiran, nisam o tome pojma. Dakle, meni nije dolazila ni saborska pošta, ni poziv iz Njemačke nisu dolazili. Tvrdite, dakle, da je hrvatska služba najvjerojatnije zaustavljala njemačku poštu? Apsolutno, ne. Mislim, nema razloga kad sam ja to sve otvarao. I onda se događa, kako sam ja njima dao i broj telefona od Vukušića, da su oni došli do njega mimo mene i onda smo mi tek praktički se spojili. Ja vidim da su mene oni dvije godine probali do mene doći, a oni su već nabrijani bili da krenu nešto. Tada smo Vukušić i ja sa mojim Franjom zajedno otišli, u konspiraciji smo otišli u Njemačku, jer je bilo jasno da su stvari teške i ozbiljne za nas. O tome točno kronologiju događaja ima Vukušić, ima se on to bolje pedantno, ja to nisam tako. Meni je bilo bitno samo da njih povežem i spojim. Dakle, ja sam bio dva dana, a on je ostao nekoliko dana u Njemačkoj i tako je sve to pokrenulo. U međuvremenu je Vukušić dobivao i pretnje smrću. Situacija je bila vrlo dramatična, međutim, finale znamo, finale čekamo sad, dakle, prošle su godine i godine. Ovdje govorimo sad kako se pokušava sad razvući suđenje, zbog izbora je to. Tako je onda bilo pokušaj... Kome ne odgovara presuda u Minhenu, gospodine Đapić? Dakle, presuda ne odgovara onima koji htjeli usvojiti Lex Perković. Dakle, zna se koji je htio usvojiti Lex Perković, to je, dakle, bio SDP, koji je praktički u jednom trenutku gotovo i zablokirao ulazak Hrvatske u Evropsku uniju. Zaradi smo, ono, pod navodnicima, ne možemo mi ratovati s Njemačkom, ali se došlo do velikih problema u odnosima sa Njemačkom, što i dan danas mi na neki način osjećamo jer se gubila vjerodostojnost. I ono što je žalosno, to je da smo mi praktički morali doći u situaciju da druga država, zbog svojih interesa, dakle, Njemačka, koja želi više se događati na njenom teritoriju, jer to je bilo suradnje ondašnje jugoslavenske policije, njemačke policije, zasigurno tajne policije. Mislim, očito da Njemačka želi to do kraja raščistiti. Međutim, činjenica da je SDP pokušavao usvajanjem Lex Perkovića onemogućiti izručenje Mustača i Perkovića u Njemačku, jedno, dakle, njima odgovara apsolutno da se ne donese presuda koje ošto ide u pravcu, da ja ne prodiciram kamo ide, da se ne donese do izbora, ako do njih dođe, kako bi onda u slučaju dolaska SDP na vlast, ako ovi budu i osuđeni, pa budu u Hrvatskoj služili kaznu, imali status privilegiranja, jel tako? Aha, žele i dovući u Hrvatsku. Dakle, apsolutno, dakle, to je intencija, dakle. Da. I sama odluka da Perković i Mustač očito će ići progovoriti, da će ići na iznošenje svoje obrane, dakle, zasigurno će oni neka imena iz Hrvatske prozvati,
traži onda da i to onda budu svjedoci. Dakle, on će učiniti sve da presuda ne bude donešena do izbora. Eventualna presuda da je bila donešena kako bio plan koncem srpnja mjeseca, bila bi moćno oružje u rukama državotvornih stranaka u Hrvatskoj, ako bi one to znale koristiti, ali to je posebna priča. To je sad posebna priča, ali ajmo sad da ne bi ljudima bilo preabstraktno. Razgovarali smo s Vukušićem prije emisije, ubijeno je u atentatima 69 Hrvata, bilo je na desetke otmica, znamo za slučaj Stjepana Crnogorca i tako dalje, ali ovo što se bliže događalo, da zataškaju tu svoju krvavu prošlost, vidjeli smo evo u Rijeci 2004. godine, to nije bilo tako davno, samo 4 mjeseca nakon što je njemačka policija pokrenula istragu zbog ubojstva Đurekovića, ubijen je Branko Bijelić, a sada ga upravo Sindičić navodi kao killera, kao osobu koja je u organizaciji Perkovića i Mustača ubila Stjepana Đurekovića. Znači, bila je ta jaka riječka. Dakle, Split je imao jaku udbinu organizaciju u smislu kreative, a killeri su bili iz riječkog područja. Dakle, to je tranzitno područje tako dalje. Prema tome, očito je da je atentat na Đurekovića bio planiran brižljivo, nije to bilo govora o otmici. Dakle, to se očito pripremilo, jer način je bio okrutan, način je bio kao i moj stric kako je bijen. S tim što mog strica nisu ispaljeni meci, ja ne volim o tome govoriti, jer moje rodice od pokojnog strica kćeri sigurno gledaju ovu emisiju. Dakle, on je usmrćen nožem i čekićem. Dakle, to je bilo najmanje dvojica atentatora koji su to ovoga napravili. Dakle, ono što ja želio bi još iskazati jednu dobru stvar. Dakle, mi svi pratimo sad Đurekovića i stanje UDBA-e u Hrvatskoj. Međutim, stanje UDBA-e u BH je još složenije nego što je u Hrvatskoj, jer ovdje se barem otvorio dosje UDBA-e. Tamo smo mi uspjeli preko slučaja moga strica i tamo su se počeli stvari odmotati, ali tamo je praktički cementirano stanje, jer zadnji ono jurišnici Sredoje Novića koji su bili djelatnici UDBA-e za BH tada, danas su stupovi obavještajne službe u Bosni i Hercegovini, među njima i ovaj jedan možebitni koji je u federaciji i u takozvanoj Republici Srpskoj. Oni su na razini Republike Bosne i Hercegovine. Dakle, federalna policija je pokušavala nešto, ja sam razgovarao i sa njima i tako dalje, i oni su još neke razgovore, da ja ne govorim sad, da ne bi možda štetio izrazi. Dakle, federalna policija poduzima određene koraka, tamo je sukob, dakle, federalne policije, Republike, onda policija Republike Srpske i SIPE. I SIPE, tako da, međutim, to je proces koji se zaustaviti ne može, ali ono što je kod nas zaprepašćujuće, to da unutar hrvatskih medija, to je za mene prvorazredna politička tema. Dakle, to je tema koja govori o jednom svjetonazoru, o jednom stavu, o tamnim stranicama hrvatske prošlosti. Pa mi smo svjedoci toga što se radi u Domovinskom ratu, a sa druge strane imate netaknutu, kompletnu udbašku strukturu, pa čak su Rumunji Sekuritateu rastopili, pa su istočna Njemačka je Je li to zbog toga što evo, u hrvatskom pravosuđu zapravo djeluje uglavnom hrpa sudaca u odvjetništvu državnih odvjetnika starije generacije ili njihova, kao što ste rekli, politička djeca koja zapravo pripadaju mentalno tom bivšem komunističkom sustavu? I oni, ali ne samo oni. Vi ste nekada imali ovdje fantastičnu emisiju. Ja bih svakom preporučio onom gospodinu iz Slovenije koji je... Rado Pezdir. Da, koji je, nisam dobro dopadnim time, a koji je fantastično analizirao kako je UDBA kroz offshore kompanije izvlačila novac i kasnije praktički išao u privatizaciju u Hrvatskoj. Prema tome, oni su stavili šapu na financije, na medije, na politiku, na sve, i praktički kad god neko se njima suprotstavili ili ga oni percepiraju kao možebitnog opasnog, oni imaju sve mehanizme da takve ljude uništavaju. Ali jesu li stavili šape i na domoljubnu opciju, da tako kažem, u navodnim znacima? Jer naime, evo, spomenuli smo to riječko područje. I sad vi imate slučaj da recimo Vanja Špiljak, po nekim tezama, to ćemo vidjeti nakon suđenja, upravo zbog njegovog oca i njega ubijen je Stjepan Đureković, on radi recimo marine u Hrvatskom primorju, a poslove mu zapravo otvara visoki dužnosnik
HDZ-a mlađe generacije. Dakle, ja ne volim ići ad hominem kad nemam... Evo, nismo spominjali imena, sami će se prepoznati. Kad nemam dovoljno podataka, ali... Imamo mi. Za vas svaka čast. Ali ja se slažem sa tim. I u to sam 1000% siguran da najveći tijek novaca, hrvatskog novca, kontroliraju također putička djeca Udbe i Kose. Tu ne bi trebalo biti kod nas spora. Dakle, sad će neko reći, dosta nam je Ustaša Partizana, dosta nam je Udbe i Kosa. To govore kad god se stisne obruč. Kad se god stisne obruč oko nekih tema koje ne odgovaraju Antifi u Hrvatskoj, tada oni počnu govoriti o iseljavanju mladih, što je apsolutno grozno, o stanju gospodarskom, tako dalje. Ali na vama je to sve zbog toga što su oni na vlasti. Ali dakle, kad smo kod tog iseljavanja mladih, iseljavaju hrvatska djeca. Hrvatska. Djeca hrvatskih branitelja, ne iseljavaju njihova. Ali oni to postavljaju na način, imaju medije pod kontrolom, na način kao da neko drugi kriv, a ne oni. Prema njihova tome, djeca su zaposlena u ministarstvu. Ovi su imali vlast 6 mjeseci HDZ, kao ajmo reći domoljubna neka opcija, koji nisu preuzeli vlast u državi. Još na kraju sami sebe skinjali. Prema tome, govorimo o tome da je situacija u državi nije dobra i ovakve stvari koje ne bi smjeli promicati ispod oka hrvatske javnosti i hrvatskog naroda su nedopustive. Ovo je prevažna tema. Ja bih rekao da u ovom trenutku politički možda najvažnija tema u Hrvatskoj, jer taj sam trik da se proba oduljiti suđenje, da bude gotovo poslije izbora u Hrvatskoj, govori o tome koliko je njima to bitno da to sad tako ne bude. Zanimljivo je to. Evo pa i glede financiranja same obrane Josipa Perkovića i Zdravka Mustača. Imali smo onu aferu sa nestankom, sa, ajmo reći, olakšanjem kase Vojne sigurnosno obavještajne agencije, pa tako neki izvori kažu da je najmanje 120 tisuća eura otišlo prema Perkovićevoj obrani iz kase VSOE. Tu je interesantna uloga i njegovog sina Josipovićevog bivšeg savjetnika Aleksandra Saše Perkovića, ali i Perkovićevog rođaka, šefa VSOE, Darka Grdića. Pa ne samo da je interesantno. Dakle, ako smo nešto zadnjih godinu i pol dvije dana nešto ušli napraviti, to je bila promjena odnosa na Pantovčaku. Dakle, do tada je to bila jedna tvrđava. Dakle, u kojoj je praktički svi se konci vukli, ja bih rekao, iz Udbe po tom pitanju. Ja drugačije to ne mogu nazvati, ja neću govoriti o granci Udbe, dijelu Udbe. Kod nas je Udba ostala netaknuta. Otišao jedan dio Srba iz Udbe koji je prešao na drugu stranu, ali Hrvatska, tak pod navodnicima, to nikad nije bila Hrvatska Udba, ali iz Republike Hrvatske, dakle, ondašnje, dakle, Udbe kompletni su ostale netaknute, sve grane. Prema tome, kod nas su politički cenzori u medijima postali glavni odgovorni urednici najvećih tiskanih medija u Hrvatskoj. Ja sam imao s jednim od njih spor koji sam izgubio, ni kriv, ni dužan, jer je na naslovnici bilo da sam ja naručio premlaćivanje, ne znam, Rađenovića, koji je bio direktor Zagrebačke ceste. Ja čovjeka u životu nisam vidio. Ja sam tražio da se na tom suđenju, da se to, da čovjek bude sankcioniran kao glavni odgovorni urednik, a on se branio na način i sudac prihvatio tu obranu, to je strašno, prihvatio obranu da je on u tom trenutku bio u Sjevernoj Koreji, pa da ne može biti odgovoran za tekst koji je izašao. Pa koji je odgovoran? Ako nije glavni odgovorni urednik odgovoran. Dakle, da, oni štite svoje medije, ja to najbolje znam. Dakle, vi kad pomnite pravosuđe, nije samo stanje pravosuđa. To je stanje u medijima, to je stanje u financijama, to je, dakle, kupovina, u stvari pretvorba hrvatskih banaka, koje u biti nikad nisu ni prodane. Dakle, mi nemamo, recimo, Zagrebačku banku, vi nemate pravu analizu kako je to ona prodana. Dakle, da je barem prodana, pa da je neki novac ušao, nego koji je napravljena pretvorba. Vi, dakle, imate nove multimilijardere u Hrvatskoj, za koje niko ne zna kako su oni postali milijardere. Evo, jedan od njih, spominjao ih ga je Rado Pezdir, je Goran Štrok, ali ja sad neću njega spominjati u kontekstu hotela Dubrovnika, odnosa s Račanom i tako dalje, nego najnoviji njegova egzibicija je, on je pozvao doslovce javno na obnovu narodno-oslobodilačke borbe i na novu, on kaže NNOB, na novu narodno-oslobodilačku borbu, čak objavljuje uplatnice da se uplaćuje antifašističkoj ligi, oni pozivaju praktički na prevrat u Hrvatskoj. Dakle, to su opasne stvari. Neko se tome može smijavati i rugati, međutim, onaj koji ima novac, taj ima moć. Dakle, novac nije u hrvatskim rukama.
Dakle, no, ili uglavnom nije u hrvatskim rukama. Dakle, novac je u rukama oni koji su u 90. godinu je hrvatska sirotinja ginula diljem Hrvatske, hrvatska mladež, hrvatsko radništvo, mladi hrvatski seljaci koji su sa krunicom oko vrata i sa pušicom u ruci ginuli od Vukovara do Srđa. Dotlem su oni kroz model koji je vaš gost neki dan ovdje opisivao, oni su praktički postali gospodari financijski ili su postali poslovodje stranog kapitala. A neki su se školovali u Briselu, sad vode Hrvatsku. Djeca su školovala se svugdje, samo ne da. U Hrvatskoj. Dakle, jer kako je rekao jednom Milanović, da budemo realni, kaže, elita nije išla u rat, išla je sirotinja u rat. Dakle, ja smatram da je elita onaj koji su išli u rat, a da su sirotinja duhom oni koji su izbjegavali svoje obaveze u Domovinskom ratu. Idemo sad na reklame i vraćamo se vrlo brzo. Mogu li kratki, samo jednu rečenicu vezanu za najavu? Šta te reklame ovoga komentirati? Da, sa reklame. Samo kratko. Dakle, ovo kad pominju za Karamarka, zbog čega je pao. Ja mislim i u svjetlu ovog što o čemu sad govorim, da je jedan od razloga njegovog rušenja, to veze nema stvarno sa sukobom interesa, ovo to je bez veze, dakle u strateškim tim odnosima, mislim da su oni učinili sve UDBA da ga sruši prije nego što dođe presuda za Perkovića, jer bi on sigurno u izbornoj kampanji, jer je provocirao izbore, da bi on sigurno u izbornoj kampanji imao jako oružje u nastavka borbe sa SDP-om. Kako će se ponašati novo vodstvo HDZ-a, to ćemo tek vidjeti. Mislite dakle da je Karamarko zapravo žrtva vlastite ambicije da razračuna sa UDBOM zauvijek u Hrvatskoj? Čujte, ja sam platio veliku cijenu. Dakle, ja sam zbog borbe sa UDBOM platio najveću moguću cijenu diskriminacije, medijske sotonizacije, rušenja unutar stranke. Dakle, to je postoje čitave metode kako se to radi, čini. I oni to znaju. I oni to znaju i mislim da je u velikoj mjeri i Karamarko bio žrtva takve jedne svoje politike. Dakle, on je... Šta je sa tim, reći ću, svaka čast poštenim običnim članovima HDZ-a, svaka čast i nižim dužnosnicima. Ali šta je sa tim, reći ćemo, stranačkim glavešinama? Skinu onako glavu Sanaderu, na kraju uopće pitanje hoće li za išta biti osuđen. Da. Sanader se prije toga odrekao Tuđmana bez problema, naravno. Skinu onda glavu Jadranki Kosor, prije toga su vikali Jadranka. Skinu glavu evo i Tomislavu Karamarku. Pitanje je što će se sutra dogoditi gospodinu Plenkoviću, ali jedna te ista konstanta, jedna ptica, kažu sova, to je konstanta HDZ-a. Ja mislim da su HDZ-u nešto nakon smrti predsjednika Tuđmana događa što nije za taj pokret dobro. Za Hrvatsku nije dobro da HDZ proživljava ovakve debele krize i da najavljuje neke radikalne zaokrete svoje politike. Dakle, mi smo danas govorili o jednoj temi koja je prvorazredna i još nisam čuo neki komentar oko tog suđenja gospodina Plenkovića. Znam da je se on svojedobno zalagao, kao i svi eurozastupnici hrvatski iz redova HDZ-a, da se Lex Perković ne donese i da se izruči Perkovića. Međutim, ali ja sad to više gledam da su on to radili u kontekstu te svoje europejštine koje oni u sebi imaju, ali mene puno više interesira kako će se oni sada ponašati vezano za slučaj Perković u odnosu prema SDP-u. Dakle, to je krucijalno pitanje. Ili će ignorirati, to je to za njih prošlost. Prvorazredno je pitanje, dakle, ta priča o nekom zaokretu politike, ona može dovesti u pitanje poljuljati biračko tijelo. Dakle, podcjenjivati biračko tijelo HDZ-a je izuzetno opasno. Dakle, to su ljudi koji upravo zbog toga što ne žele dolazak SDP-a na vlast, uporno glasaju za HDZ. Ali ako oni osjete da će se stvoriti alternativa neka koja će bran državotvorne te hrvatske pozicije, to ne mislim na Most, nego mislim da se praško demokršćanska opcija da se okupi, osnaži, tada bi se moglo dogoditi da se u velikoj mjeri to reflektira i na rezultat HDZ-a na ovim izborima. Jedna mala digresija pa ćemo se vratiti na ovo je jako zanimljivo. Kako to, gospodine Đapiću, da za Njemačku, za njemačko pravosuđe, medije i javnost, pitanje UDBA nije pitanje prošlosti, nego pitanje sadašnjosti. Tako je, apsolutno. A kod nas se to gura po tepih, kaže to je prošlost. Znači, Njemci su nešto nazadni po teorijama tih medijskih zlikovaca u Hrvatskoj. Dakle, vidjeli ste
promjenom prošle vlasti, dakle sad je to trajalo pola godine, dakle od pojave Hasanbegovića, od Seldarovog onog filma o Jasenovcu, kako se na zadnje noge digli takozvani antifašisti, komunisti, UDBA u Hrvatskoj, od udruga do stranaka, do ne znam čega sve ne, samo se otvorila vrata rasprave oko toga. Dakle, to je gotovo nevjerojatna stvar koliko su oni uprli sve sile, što je ovaj rekao na tragu Milanovića ili mi ili oni, ili da će napraviti pakao u Hrvatskoj, to se praktički sve dogodilo. HDZ nije adekvatno na to reagirao. Mislim da je Karamarko napravio pogrešku što je pristao ići u nejasno definiranu koaliciju sa Mostom i da je on bolje da išao na nove izbore, po mom mišljenju. Ali bio je okružen, budimo realni, lošim savjetnicima. Ali ne samo to, on kada, dakle, on je napravio, povukao se sa mjesta predsjednika u interesu stranke, povukao se sa interesu stranke, međutim, to ti niko neće, ja to znam po sebi. To povlačenje iz, kao u općem dobru, to ti niko ovoga ne cijeni. Mislim da je tu napravio krive procjene, ali da je razlog napada na njega, on ne pripada u taj hrvatski takozvani establishment. Do sada je hrvatski establishment u pravilu... On nije dijete crvene buržuazije. Tako je. On, dakle, hrvatski establishment do sada, nažalost, su crvena buržuazija, on tome nije pripadao i on je zbog toga, po mom mišljenju, pao, a ne zbog... Znači, problem je u ocu, što je bio na križnom putu, što nije bio... Bio pripadnik Hrvatske oružanih snaga, otac je bio pod zapovjedništvom Delka Bogdanića, jednog od najvećih vitezova Hrvatske vojske u Drugom svjetskom ratu. To komunisti, partizani, UDBA ne opraštaju. Oni su znali da bi on u perspektivi, on sad nije ni mogao, jer je to proces, on sad nije ni mogao pokrenuti odmah lustraciju, nije mogao odmah vjerojatno napraviti neke druge stvari. Evo, kaže Bože Vukušić, da misli, evo, kaže, citirat ću ga u Novom hrvatskom tjedniku, ne nadam se zakon o lustraciji, jer ni HDZ nije spreman na to. Jer ovo što sada imamo poruke o tome da se HDZ pomicat prema centru, to je toliko jedna teza rizična, u stvari dosta nejasna. Što znači biti desni centar? Što znači ekstremizam u Hrvatskoj? Da li znači politički ekstremizam i radikalno desničarenje što neko želi da se otvore dosjeji UDBA? Je li znači radikalizam o tome da neko želi da progovori o partizanskim zločinima, o Hudoj jami, o čemu više Slovenci govore 100 puta nego što govorimo mi Hrvati? Ili da vidimo ko je privatizirao banke i poduzeća. Ili da vidimo ko je privatizirao banke i poduzeća. Mi smo ih sanirali svojim novcem da bi onda one bile... Pitanje su one uopće prodane. Dakle, to je posljedno pitanje, jesu one samo pretvorene, ali da je glumo prema vani da su oni, praktički franšize talijanskih banaka i ostaloga. Prema tome, to su stvari za obavještajnu službu, to su stvari za hrvatsku politiku i o čemu mi vršimo reformu? Najavljuju se kao reforme čega? Stanja lošeg u Hrvatskoj koje nepravde jedne. Ne možemo mi nepravdu reformirati. Mi moramo nepravdu srušiti. Otac domovine Ante Starčević govorio je, despocije se ne popravljaju, one se moraju rušiti. Prema tome, stanje u hrvatskom društvu je loše i mi moramo napraviti korjenitu promjenu, a to nije reforma, nego praktički de facto duhovna revolucija. Evo, da vidimo kako je reagirao otac hrvatske duhovne revolucije, dr. Zlatko Hasanbegović. Pitali su ga zašto ne ide za predsjednika HDZ-a. Mi ćemo zapravo imitirati taj njegov odgovor, mislim da je to bio odgovor Jutarnjem listu, a vi ćete sami, dragi gledatelji, zaključiti zašto je Hasanbegović bolji od ostalih političara. Zapravo vidjet ćete da još uvijek na političkoj sceni ima onih kojima je važnija ideja od fotelje i kojima su važniji nacionalni interesi od osobnog interesa. Izvanredni stranački izbori za novog predsjednika HDZ-a odvijaju se kao posljedica niza političkih odluka, odnosa i spleta okolnosti na koje ni na koji način nisam utjecao, kojima nisam pridonosio i za koje ne snosim ni moralnu ni političku odgovornost. U proteklih pola godine stajao sam izvan stranačkih poslova, zaokupljen ministarskom dužnošću koju sam doživljavao i obnašao, vođen isključivo državnim i političko-nacionalnim idealom, lišen bilo koje vrste usko stranačkog ili ograničenja. Na tome sam bio i ostao zahvalan svojoj stranci HDZ-u koja mi je ukazala povjerenje, predsjedniku vlade Tihomiru Oreškoviću i kolegama iz Mosta.
Politički dogovor HDZ-a i Mosta koji je iznjedrio hrvatsku vladu od prvoga dana nisam doživljavao kao iznuđeno i nametnuto rješenje, već kao strateško političko partnerstvo dviju, bez obzira na sve razlike, svjetonazorski bliskih političko-stranačkih formacija pred kojima je stajala zadaća iskrenoga produbljivanja međusobnih odnosa i dugoročna suradnja koje su bile i ostale jedine alternative protudemokratskom i klijentelističkom modelu takozvane velike koalicije ili restauraciji vlasti pseudoljevice s kobnim državno-nacionalnim posljedicama. Nažalost, umjesto odgovornog državničkog djelovanja na svim stranama, prevladala je uskogrudnost i nedostatak dugoročne vizije, čime je otvoreno razdoblje nepotrebne neizvjesnosti, produbljivanja nacionalne apatije i društvenog propadanja, te začarani krug besplodnog političko-stranačkog nadmudrivanja. Od samog početka, zbog svojih jasno artikuliranih stajališta, izvrgnut sam neviđenoj difamacijskoj kampanji s obilježjima histerije, u pozadini koje je stajalo ideološko sektaštvo, te duboko ukorijenjeni i naslijeđeni klijentelistički interesi. S druge strane, moje djelovanje prepoznato kao obnova autentičnog hrvatskog kulturno-nacionalnog stava i prekid s politikom jalove bezidejnosti, te sam stekao potporu u domovini i iseljenoj Hrvatskoj, ali i među članovima HDZ-a koji su mi ukazali golemo povjerenje na stranačkom saboru. Iz toga, za mene neočekivano, proizašla su i očekivanja tisuća članova stranke i pristaša Hrvatske nacionalno-obnoviteljske misli da se u okolnostima sloma politike takozvanog preslagivanja i povlačenja Tomislava Karamarka kandidiram za predsjednika HDZ-a, te sukladno svojim političko-nacionalnim stajalištima preuzmem odgovornost. Nikada nisam istaknuo kandidaturu za predsjednika HDZ-a, pa je ne mogu ni povući u ime ili korist drugog kandidata. U donošenju konačne odluke o kandidaturi, ali i odabiru načina moga budućeg stranačko-političkog djelovanja, vodio sam se interesom HDZ-a, te nastojanjem da u kritičnom predizbornom trenutku ni na koji način ne pridonesem unutar stranačkoj polarizaciji i produbljivanju neutemeljenih i izvana nametnutih društvenih kontroverzi o mome djelovanju, a što bi olakšalo povratak na vlast Zorana Milanovića i na njih njegovu partiju oslonjene pseudoljevice i obnovu njezina tek načetoga društvenog utjecaja. Moja savjest i političko-nacionalna odgovornost presudili su u donošenju konačne odluke da ni na koji način ne sudjelujem u izboru novog predsjednika HDZ-a. Svaki izabrani kandidat imat će legitimitet i uživat će moju osobnu potporu i odanost, a prosuđivat ćemo ga prema djelima i državničkoj viziji koju će slijediti. Gospodinu Andreju Plenkoviću želim svaku sreću, političku mudrost i izbjegavanje zamki koje pred njega i stranku postavljaju oni koji nikada nisu bili vođeni hrvatskim državno-nacionalnim idealom, interesima HDZ-a, njegovih članova i pristaša, već svojim posebnim ciljevima izraslima iz baštine propale protuhrvatske prošlosti. Pozdravljamo i ministra kulture gospodina Zlatka Hasanbegovića. Interesantno, gospodine Đapiću, ovih aplauza koje mi namjerno ponavljamo, jer to moji gledatelji vole, nema na drugim televizijama, to se zataškava. Za njih je gospodin dr. Hasanbegović jedan monstrum, a vidimo običan narod, hrvatski poštenjaci, sirotinja, pravi Hrvati ga zapravo obožavaju. Ja držim da je gospodin Hasanbegović, koga poznam desetljećima, izvanredan, mladi čovjek, svjestan odgovornosti, svaka njegova riječ je uravnotežena, on bar se drži one hrvatske izreke iz peci pa reci, dakle kod njega nema eskapada, argumentiran je u svojim stavovima i držim da je on toliko osvojio srca unutar mnogih Hrvata, da njegova politička budućnost zagarantirana. Dakle, on kao odgovorna osoba ovaj put je zasigurno, da ne ponavljam njegove argumente, to odvagao, ali sam ja duboko zabrinut. Ja sam zabrinut
zbog za sada, nakon što je se raspala vlast i nakon što je došlo do ovih previranja, do novih izbora unutar HDZ-a, vrijeme ne može stati. Dakle, bit će prekasno, kampanja počinje. Dakle, ja se bojim da ne dođemo u jednu situaciju da stvaranjem neke centrističke opcije unutar HDZ-a, pa da sutra i dobije ili izgubi izbore, dakle, ja se nadam da će dobiti izbore, dakle, Hrvatska neka opcija, a da ćemo i mi svoj doprinos tome, ja se nadam, pravaši i demokršćani, da se ne dođe u poziciju da nema razlike u programima. Znate, i da se praktički nesmetano omogući ulazak Srbije u Europsku uniju. Ja sam zgrožen s onim što se dogodilo ovih dana da je Hrvatska deblokirala deblokirala otvaranje poglavlja 23 i 24. Tehnička vlada to ne može niti smije to raditi. Bez legitimacije Hrvatskog sabora, ali se bojim toga da ne dođe neka dominantna, date te najave stvaranja velike koalicije SDP. Na to je aludirao i Hasanbegović u pismu. Zapravo, upozorio je da se može upast u zamku i sutra imamo HDZ jednako SDP. I šta onda? Toga se ja bojim. Ali ja mogu birači na to nasjest, recite? Pazite, treba upozoravati. I danas, koliko stignemo, na to upozoravamo. Ja se bojim da se ne stvori takvo ozračje prema kojim će HDZ, SDP imati jedinstven stav. SDP ga ima već. A ako ga ima i HDZ kao takav, da ne prave prepreke ulasku Srbije u Europsku uniju, to je katastrofa. To je izdaja hrvatskih interesa, jer niko ne smije bez referenduma hrvatskog naroda omogućiti Srbiji ulazak u Europsku uniju. Druge strane, ja se bojim da ako ne bude tvrda politika nacionalna, čvrsta kao što je u Mađarskoj recimo, da ćemo mi biti ne samo koridor prolaska migranata kad popusti u Turskoj, pa kad ponovno počnu ovoga, to je samo odgoda jednog trenutka da nove se obe sa Bliskog srednjeg istoka prema Evropi, da će Hrvatska biti najveći udar primiti ovoga na sebe i da konačno da nam ne unište tu našu prirodnu čistoću i da mi opet ne budemo ono opet eksperimenti za GMO, za otpade i tako dalje. Prema tome, ta priča o tome da se trebamo baviti samo gospodarskim temama, ona je preopasna za svaku politiku. Ako nema ideje, ako nema svjetonazora, onda nemaš ti praktički nemaš ničega. Pa HDZ je stvoren bio na ideji, kao i HSP. Dakle, mi stvarani smo na ideji hrvatske države, ali ne bilo kakove države, nego države koje će hrvatski narod biti suveren i s ovom upravljati, a ne da ja čitam po portalima da je ministra vanjskih poslova, da ga je dva puta špotala ova Merkelica, rekla, jel da ćete deblokirati Srbiju u 23. Ministar tvrdi da nije to baš tako. Pa dobro, mislim, ali znate, već mi je... Ne treba vjerovati sve srpskim medijima. Ne treba, ali je pun kufer. Ja bih rekao, evo meni, ja ću reći za sebe ću reći, te francuske diplomacije, u koje, ne mislim na Francuze, nego taj sistem diplomacije, u kojoj se puno kaže, ništa se ne kaže. To je taj meta jezik briselski. Da, reci mi čovjek, to je meta jezik. Dobro, ali nešto, gospodin Đakiću, zašto bi mi, sad to znači, mi deblokiramo 23. poglavlje, a ja bih volio da vidim što je to potpisala predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović i kad će biti realizacija toga. Čitam da Vučić kaže neka se dođe koncem kolovoza, pa da se vidi kako žive Hrvati u Srbiji. Pa čekaj, jesmo mi ludi. A ja pripremam tribinu o prognanih Hrvata iz Vojvodine koji ne znaju kome se obratiti zbog stanja u kome se nalaze i tamo i ovdje u Hrvatskoj. Ali dajte mi recite ono što je zapravo najzanimljivije u cijeloj priči. Strašno, mislim. Naši dečki su se borili, bili su u ratu. Nisu svi ni glupi, ni neobrazovani kao što to pišu neki jugoslavenski portali u Hrvatskoj, ali na čelu sa Judexom, ali dajte mi recite ono što je mene naročito zanima. Zašto mi poput Izraela na najvažnijim državnim funkcijama nemamo bivše ratnike, nego imamo ljude koji su bili u Briselu, bez obzira u kojoj su stranci, i sad su oni eto bili za vrijeme rata pametni tamo, štitili svoj fizički integritet, školovali se, imali dobre dnevnice, sad se vraćaju i prodaju nam pamet na svim razinama. U Izraelu, ne samo u politici. Dakle, to je opće poznata činjenica da su od Menahema Begina do Ariela Šarona, dakle, do svih onih, do Golde Meir, dakle, do svih onih koji su dogurali na najviše Ehud Barak, dakle, do svih onih koji su bili najveći njihovi dužnosnici, da su bili ono sa automatom u rukama i borili se za Izrael kao državu. Da, kod nas se dogodilo upravo obrnuto. Dok je hrvatska mladež gubila svoje živote, dakle, od Sajmišta, Bogdanovaca, Vukovara i tako dalje,
do Trpinjske ceste pa do Srđa, gdje su tisuće najboljih hrvatskih sinova poginile, dotle se u Hrvatskoj napravila ova privatizacija, pretvorba na način na koji se tek treba u Hrvatskoj govoriti, to se ovoga dogodilo. I logično je da onda nisu dobro došli oni koji su 1991. i 1993. godine stvarali Hrvatsku državu i njihova djeca, nego su dobro došli oni koji su vladali Hrvatskom u interesu Beograda 45 godina i sad su oni postali europejci, amerikanofili. Sad vladaju u interesu Brisela. A mi silom prilika moramo postati euroskeptici. Mi to jesmo danas. Imamo, da nam ne pobjegne vrijeme, koja je alternativa gospodine Đapiću, i ja ću vas zapravo pitati ono što muči najveći broj Hrvata u ovom trenutku. Hoće li se Zoran Milanović, Ostoja Ranković, Peđa Matić, Boris Obrada Lalovac, Željko Jovanović i ekipa, onaj ni Hajdaš ni Dončić, vratiti na vlast? Pa mi ćemo učiniti sve da se to ne dogodi. Dakle, ja mogu kazati, ne mogu govoriti konkretno o imenima, jer razgovori traju. Dakle, mi na pravatko-demokršćanskoj sceni vodimo intenzivne razgovore. U ovom trenutku je u krugu razgovora 5 političkih grupacija i stranaka. Ja se nadam da ćemo mi uspjeti dogovoriti jednu ozbiljnu, da to možda tak nazovem, moćna gomilica, da parafraziram onu rusku grupaciju glazbenu. Dakle, jednu snažnu grupaciju koja će izaći sa jasnom alternativom. Imamo jasne pozicije, one se znaju koje su, i ići sa nekoliko glavnih teza u izbore i reda ćemo podržati nakon izbora, kad uđemo u Hrvatski parlament, one koji će pristati na te naše glavne teze. To je dakle ilustracija i neklasične stvari, ali ukoliko o tim stvarima ne budemo govorili, a to nam žele sad servirati da o tom ne govorimo, ako mi o tome ne budemo govorili, onda su izbori već izgubljeni. Dobro, ali evo govorimo. Hvala lijepa gospodine Đapiću. Bit ćete još gost Bujice, vjerujem, do 11. rujna. U svakom slučaju, još jednom hvala. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, nadam se da vam je i ova emisija bila poput svih ostalih zanimljiva. Evo, malo da vas zaintrigiram, dogovaramo jedan intervju koji ćemo možda napraviti u Minhenu ili Italiji sljedećih dana, pa ćete ga gledati u Bujici. Dragi prijatelji iz Slavonije, zamolili su me za dvije najave. Sutra, 7.7. u četvrtak, obilježava se u Ćelijama, jednom lijepom slavonskom mjestu, dan pogibije i progonstva branitelja i mještana Ćelija, tako da evo, svi vi koji imate mogućnost, koji ste tamo blizu ili neki drugi iz drugih krajeva Hrvatske, ako imate nekog bliskog tamo, otiđite, to je mjesto velikog stradanja u blizini Vukovara, mjesto koje je eto bilo proslavljeno i u onom prošlom ratu, jer su tamo evo došli Hrvati. Dan kasnije, 8.7. u Bošnjacima je 20. obljetnica Udruge hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Bošnjaci. To je u petak, to će biti isto obilježeno na lijep način. Sa zadovoljstvom na kraju Bujice, evo kažem, drago mi je da su me tužili Ostoja Ranković, Babić sa Judeksa i Goran Radman. To su tri tužbe u 800 emisija, to valjda nešto govori i o legitimitetu ove emisije. Samo jednu najavu. Evo, jedna rečenica. Dakle, i sutra je u Tenji obilježavanje borbe za Tenje i stradanje velikog Tenjana u Osijeku, pa isto pozivam ovom prigodom Osječani da se priključe tome. Eto, s time ćemo završiti. Hrvatice i Hrvati u domovini, Herceg Bosni i seljeništvu. Vidimo se u petak u 20 sati i 5 minuta. Doviđenja.